Poštovane kolege, predstavnici vjerskih zajednica, poštovani gospodine načelniče, dragi sugrađani, želim vam dobro večer. Sveti apostol Pavle nam govori da sve naše karakteristike i dobra djela bez ljubavi padaju u vodu i ne vrijede pred Gospodom. Ljubav je uslov za ispunjenje naše vjere. Ona je ta koja oplemenjuje, koja daje vrijednost ljudima. Ako se vratimo na početak, sam Bog jeste ljubav, jer je Bog iz ljubavi stvorio svijet. Iz ljubavi stvara i svijet i čovjeka. Iz ljubavi prema čovjeku žrtvuje Sina svoga jedinorodnoga, da bi izbavio otpale ljude iz vlasti odvratnog grijeha i smrti. Gospod i spas naš, Isus Hristos, darivanjem Novoga zavjeta, daruje nam i dvije najveće zapovijesti Isusa Hrista, u kojima vise svi zakoni i proroci, i te dvije zapovijesti opet nas vraćaju na suštinu, na Boga koji je ljubav i od čovjeka koga zahtjeva to isto. To jeste da ljubimo bližnjega svoga i da ljubimo Boga. Sva naša djela, svi naši napori se pretvaraju u taštinu i visokumnje ako nemaju vječnoga u sebi. Sva djela i ona koja nam izgledaju dobra, čemu su i vrijedne ako nisu oplemenjena. Zato sveti apostol Pavle kaže sve je uzalud. I ako sve jezike čovječije govorim, ako sam učen i mnogo znam šta vrijedim. Sve to prolazi zajedno sa svjetskom sujetom i Solomonovom tugom. Čak i ako vjerujemo, molimo se, a ne volimo bližnjega svoga, uzaludna je vjera naša. Kako ću voljeti Boga ako ne volim njegovo stvorenje i moga brata? Jer svaki čovjek je slika i prilika Božja i svaki čovjek je stvoren po slici i prilici Božje. Mogu se činiti dobra djela koja izgledaju velika pred ljudima, a pred Gospodom mudrost, jer nisu prožeta sa ljubavlju. Kako kaže sveti apostol Pavle, ona dugo trpi. Milosrdna je, ljubav se ne veliča, ne nadima se, ne čini što ne valja, ne traži svoje, ne strvi se, ne misli o zlu. Ne raduje se nepravdi, a raduje se istini, sve snosi, sve vjeruje, sve mu se nada i sve trpi. Vječne li istine i svetljivih riječi? Ta istina tada je izrečena kao i sve istine od Boga i danas su punovažeće i isto nas opominju. Kako u vrijeme Pavlovo, tako i danas. Istina je da kada vjera hladi i ljubav se gubi. Danas je vjera mnogo hladna, pa gdje onda ljubav stanuje? Bog je ljubav i treba je oživjeti i kod čovjeka. Kako da oživimo to ljubav? To jeste da je oživimo svojim primjerom. Stati pred jedno duhovno ogledalo i pogledati se, ne skrivajući se od samoga sebe i Boga svevidećega. Kajanje spojeno sa molitvom rodit će smirenje svojega niče ljubav. Naš bližnji jeste prvi ispit. Ljubite bližnjega svoga kao samoga sebe. Prvo nam Gospod Hristos zapovijeda, jer je naš bližnji svaki čovjek, ikona Božja, da ljubimo i neprijatelje naše. I to je zapovijest Hristova i mi se pitamo da li je to moguće. Moguće je ako nam tako kaže Sin Božji koji umirujući na krstu kaže za one bezumnike koji su ga razapeli, koji mu se rugaju, Oče, oprosti im jer ne znaju šta čine. Eto kako ljubiti neprijatelje, jer ne znaju šta čine. I kada neko ozlobljuje se na tebe, njegovu zlobu ne smatra uistinu njegovim djelom, nego on je samo pasivno oruđe. Jer se mi zato trebamo moliti da našega bližnjega đavo ostavi i da mu Gospod posvijetli oči srca. Najbolji primjer ljubavi prema bližnjime dao je Gospod jednome književniku koji ga je pitao, a ko je to naš bližnji? I on mu je ispričao priču o milostivom Samarjaninu. Odnosno, kaže, čovjek Samarjanin koji se uputio u grad Jerusalim, prolazeše putem i videše jednoga čovjeka koji leže pokraj puta, koga su razbojnici prebili i ostavili tako da umre. I kaže, naiđe kraj njega prvosveštenik i pogledavši na njega, ne pogleda ga i dođe kraj njega. Zatim naiđe Levit koji je bio iz njegovoga plemena. I on vidjevši čovjeka bolesna, pretučena i bačena u jarak, dođe pokraj njega. A tada naiđe Samarjanin
i vidjevši čovjeka, podiže ga, stavi na svoje magare i dovede do najbliže gostione i dade gostioničaru 2 dinara da ga oporavi i ukrijepi. I tada upita Hristos, ko je bio bližnji ovome čovjeku? Svi su odgovorili da je to bio upravo Samarijanin koji je pomogao čovjeku. Naš bližnji je također i stepenik naše ljubavi i vjere. Budimo iskreni prema sebi samima i priznajmo dokle se prostire naša ljubav. Gdje nam je srce, da li je oblijepljeno zemljim blatom, zagađujući ljubav ili smo dozvolili da ona sija iz naših srca prema bližnjima. To sami moramo da riješimo jer nam je Gospod dao slobodu i pravo da biramo. Zamislite, ljudi su omrzli ljude, a raspravljaju o humanosti i demokratiji. Nema tu istine, ta mudrost je taština i odrebeljena za propast. Gospod Isus Hristos iz ljubavi prema nama biva porugan od nas. A mi imamo smjelosti da zamjeramo, osuđimo bližnjega pa čak i mrzimo, a pri tome misleći da se pred Bogom na drugoj strani nešto veliko čini. Eto nam izvora i primjera ljubavi Hristove koju čovjek može i treba da ima. Ljubav nikad ne prestaje. Ona je vječna. Da bi našla dobro obitalište u ljudskoj duši, duša mora biti očišćena od taštine neprestanom borbom. Ljubeći bližnje i želeći njima što i sebi, moći ćemo ljubiti Gospoda svim srcem svojim, svom dušom svojom i svim umom svojim. Ne zaboravimo naš bližnji na zemlji gdje svaki čovjek, jer je on ispit naše ljubavi. Ako volimo ljude Hristovom ljubavlju, naša ljubav će planiti prema Hristu. A nama danas ostaje vjera, nada i ljubav, ovo troje, ali i ljubav najveća među njima. Poštovani sugrađani, prije svega ovim svojim izlaganjem o ljubavi želim još jedanput da vas pozdravim i da kažem da je mnogo rečeno i prije nas i o hrišćanstvu i o islamu i o ljubavi u svijetu, ali mi smo večeras, siguran sam, poslali jednu lijepu sliku našem gradu, ne samo našem gradu, nego cijeloj Bosni i Hercegovini šire, da se poslije svih nedaća i nevolja koje su bile prisutne među nama, može pružiti ruka i mir, da možemo biti braća kao što smo i bili i da to trebamo na tome stajalištu da gradimo u budućnost i bolje svjetlo ovoga našega grada. Hvala vam još jednom.